Možda bih mogao odmah na početku nešto kazati gospodinu Bauku da nema dvojbi, pa bi onda mogao se sjetiti Bašćanske ploče koja je bila puno prije, pa bi to se moglo i od tog vremena uzeti, ali zapravo je ovaj prvi tiskani misal kao takav je zapravo 22. veljače i mislim da je to pravi dan. Ja ovom prilikom pozdravljam inicijativu predsjednika Hrvatskog sabora vezano za njegovo obrazloženje da 22. veljače bude danom hrvatske glagoljice i kao što kaže kolegica Bedeković i glagoljaštva. I u svom obrazloženju zapravo on govori o prvoj hrvatskoj knjizi misala po zakonu, kao što je rekla kolegica Putica, Rimskog dvora iz 1483. godine, dakle nekih 20-ak godina nakon Gutenbergove Biblije. Dakle, to je prva hrvatska tiskana knjiga i zbog toga je to značajan datum, ali zato je ovo i važna odrednica identiteta i posebnosti hrvatskog naroda. Pa evo samo nekoliko znanstveno utvrđenih podataka vezanih za glagoljicu od jednog vrsnog poznavatelja glagoljice, profesora emeritusa gospodina Lapajnda iz Splita, pa ću vam reći koliko je to zapravo interesantno i zanimljivo. Zapravo današnji vjernici kada govore o liturgiji ili bogoslužju ne znaju da je do prije drugog Vatikanskog koncila vezanog za konstituciju o bogoslužju koji se održao 62. do 65. godine, zapravo bogoslužje počinjalo adorom altarum, tako i u Pučišću na Braču, a završavalo je zapravo sa ite missa est, dakle tada uglavnom na latinskom jeziku. Samo u rijetkim župama koji su vodili popi glagoljaši, a oni su ovdje, govorimo o pejorativnom dijelu popa glagoljaša, a to su zapravo bile fratarske župe, bogoslužje se vršilo na svom jeziku. Da Hrvati mogu slaviti liturgiju na svom jeziku od najstarijih povijesnih vremena bio je jedini takav primjer u Rimskoj crkvi. Crkva je tada priznavala samo dva jezika, latinski i grčki, drugi ne. Dakle, jedino se u Hrvatskoj tada bogoslužje vršilo na glagoljici. Kao autor glagoljice ovdje je već spomenuti solunski redovnik Konstantin koji je tada uzeo zapravo monaško ime Ćiril i tada se nije zvala ćirilica, po njemu već Kirilovica. Naziv te glagoljice nazvan je od glagola glagoljati što znači pričati, to je rekla kolegica Putica. Hrvati su inače to vezali uz takozvanu jeronimsku teoriju ili njegovu vulgatu po prijevodu te Biblije, a Franjo Rački je 1861. godine zapravo riješio sve dvojbe po tom pitanju. Najstariji hrvatski glagoljaški spomenici jesu ovdje spomenuta Bašćanska ploča, čiji je odljev ovdje u Hrvatskom saboru iz 1100. godine i malo poznati, a zapravo iznimno vrijedni dokumenti, to su bečki listići koji su zapravo najstariji crkveno-slavenski liturgijski spomenik hrvatske redakcije. Ta hrvatska glagoljica najčešća je u Istri, u Kvarnerskom primorju, u Dalmaciji i to u njenom dubokom zaleđu i tu su zapravo napravljeni najljepši rukopisi, bilo bi ih šteta ne spomenuti večeras, a radi se o Hrvojevu misalu, radi se o Reimskom evanđelju, o misalu kneza Novaka, ali i o Vinodolskom, Vrbničkom i Krčkom zakoniku kao i statutima raznih redova, bratovština, pa i nekim pričama i legendima. Glagoljica se zadržala, ovo je vrlo interesantno, u uporabi među Hrvatima još u prvim počecima 19. stoljeća, zapravo sve do tog drugog Vatikanskog sabora kada se zapravo liturgija govori na narodnim jezicima. Interesantan je podatak da je tada đakovački biskup Josip Juraj Strossmayer i ovdje spomenuti Franjo Rački koji je zapravo bio zagrebački kanonik i doživotni tajnik Jazua su jako radili zapravo sa rimskom kurijom po pitanju statusa i proširenja staroslavenske liturgije, međutim tada taj Papa Pio IX nije imao puno razumijevanja, odnosno konkretno po tom pitanju ništa nije učinio. Ali je bitno, i ovo je bitno za naglasiti, volio bih da to ostane upisano, da je na drugom Vatikanskom koncilu zapravo glagoljica poslužila kao presedan za uvođenje živih narodnih jezika u katoličku liturgiju po rimskom obredu. Zapravo taj opstanak glagoljaškog pisma i staroslavenske liturgije kroz stoljeća
trebamo i možemo zahvaliti velikom maru i ljubavi domaćih popova glagoljaša. Ovo je trenutak i zato sam se posebno javio jer to moram istaći, a popovi glagoljaši su ostali najduže na Imotskom području i oni su po tome jako značajni. Jedan dio je tada išao u Brač i vjerojatno je završio i u Pučišćima kod vas, gospodine Bauk. Ali su oni posebno djelovali u tom pastoralnom dijelu, dakle u Zagvozdu kao najjačem uporištu, u tom cijelom dijelu Ciste, Dobranja, Lovreća, dakle Studenaca, u tom dijelu Grabovca i Medova Dolca. Veliku starinu Zagvozđke župe odaje već sam naziv Zagvozd. Interesantno je prvo izvješće biskupa Makarskog Bartola Kašića iz 1626. godine koji upravo govori o tim popima glagoljašima, jer je on morao papi Urbanu VII, zapravo i kardinalima zaduženim za provedbu odluka Tridentijskog koncila dostaviti svoje izvješće. Isto tako on kaže da osim župa koji se nalaze na njegovom području postoje župe koje opslužuju braća Svetog Franje i govore starim ilirskim jezikom i od tada nastaju određeni spomenici i crkve, pogotovo crkvice u Brelima Svetog Stjepana i Svetog Nikole. Postoji izvješće iz 1636. godine koje govori cjelovitim podacima upravo na tom području. Stanje i djelovanje popa glagoljaša iznimno je interesantno za vrijeme Morejskog rata koji je trajao 15 godina i on je bio na području Dalmacije sve do Egeja i u tom području popi glagoljaši su imali jednu iznimno pastoralnu službu, bavili su se karitativnim radom i opismenjavanjem tog stanovništva, posebice na Imotskom području. I ono što je interesantno da u tih 300 godina vladavine Turaka na tom području, ovo je vrlo interesantan podatak, zahvaljujući tim glagoljašima na tom području samo je 110 obitelji s područja Imotskoga prešlo na islam. Dakle, isključivo zahvaljujući glagoljašima. U 300 godina samo 110 obitelji. I poslije tursko-mletačkog razgraničenja te tijekom cijelog 18. stoljeća Zagvozd zapravo ostaje rasadištem i jakim glagoljaškim uporištem čiji revni svećenici proširuju pastoralnu službu na sva okolna mjesta, tada proširuju na Lokvičiće, Krstatice itd. Posljednji pop glagoljaš živio je u jednoj župi Svete Ane u Poljicima, zvao se Don Petar Pralas. Zato pozdravljam ovu inicijativu predsjednika Sabora i svih onih koji su sudjelovali u tome, jer to ti časni ljudi i svi oni koji su se bavili glagoljicom to zaslužuju. Hvala vam lijepo.